Strateško opredjeljenje za razvoj inovacija kao put ka podizanju konkurentnosti te izlasku iz krize prema održivom razvoju u Hrvatskoj je prilika da se odgovori na ključne, globalne i društvene izazove. Ove godine, dakle, vjerojatno je to najzanimljivije, uskoro ipak planiramo otvoriti nove natječaje gdje sredstva ćemo osigurati sa projektom Svjetske banke gdje BICRO bi trebao dobiti ove godine 7,5 milijuna eura za naše programe. Bavimo se i našim internim procedurama, poboljšavamo sustave prijave i evo, nadamo se da ćemo spremni dočekati ovaj ulazak strukturnih fondova. A ja želim ovdje uspješan rad i na ovom projektu FIDES, pa predajem Daliboru riječ. Znači, 3 stvari smo u principu pokušali riješiti sa ovim projektom. Jedno je napraviti kurikulum, znači nešto napraviti više na obrazovanju, upravljanju intelektualnim vlasništvom. I to je slovenski partner je bio zadužen za to na nekakvoj e-learning platformi. I vjerojatno rezultat toga može neko sa naših fakulteta preuzeti i u principu postaviti kao kolegi na fakultetu. Inače, ja kad sam se prvi put susreo sa terminom poduzetnik, onda je bila definicija osoba koja je sklona riziku. Ja bih rekao da su poduzetnici ljudi koji vjeruju u svoje ideje, a ne da su skloni rizicima. Mi smo slijepi kao društvo na vrijednost intelektualnog vlasništva. Niti jedna naša kompanija u privatizaciji nije bila privatizirana na način da joj je procijenjeno intelektualno vlasništvo, niti se itko od nas koji se opravdano budimo na naš model privatizacije ne buni na to da nismo procijenili vrijednost intelektualnog vlasništva kad smo prodavali te kompanije. Puno lakše, recimo kao u našem slučaju sad kad se vidi jedno veliko svjetlo na kraju tunela, onda je sve puno slađe. Znači kad vama najbolja konkurencija na svijetu kupi vaš proizvod, rastavi ga i prizna da ste vi bolji od njih, onda vam to moralno znači puno više i onda i sve one prepreke koje se javljaju po putu su puno manje nego što bi trebala biti. Ne možete stvoriti inovaciju, a da niste u nju ugradili i razmišljanje kako ćete to prodati, ko će to kupiti i zašto bi on to trebao kupiti. Zapravo, problem, odnosno propast inovacije je ako ste vi, evo sad imam prekrasnu četkicu za zube, a da sad vidim čija usta trebaju tu četkicu za zube. Odgovorno tvrdim da 25 do 30 milijuna eura godišnje danas ima apsorpcijska moć u SMI-ima u Hrvatskoj. Nažalost, čuli ste 7,5 milijuna eura iz Svjetske banke, je otprilike četvrtina toga. Evo, ja mogu iskreno reći da nije bilo BICRO-a, vjerojatno ne bi bilo ni Shout, ako znam šta bi bilo i sa 5 minuta. Tako da je izuzetno žao kad čujem da BICRO nema novaca za nove projekte i ne vidim kako država tu ne vidi jednostavno priliku da potakne firme poput naše. Nadam se kako smo današnjim izlaganjem naših sudionika uspjeli prikazati stvarno stanje u kojima se inovativni poduzetnici nalaze, kako takvim izazovima odgovoriti i poslali jasnu poruku kako se poboljšanjem uvjeta unutar inovacijskog procesa i većeg broja financijskih potpora u Hrvatskoj može razviti inovacija koja konkurira svjetskom tržištu. Hvala vam lijepa, to bi bilo sve za danas.